to veliki skandal u Bundesligi. Napadač Leverkusena Stefan Kisling u susretu protiv Hoffenheima je loptu ubacio u go, ali kroz rupu na mreži. Hoffenheim je taj meč izgubio jer je sudiji bilo zatvoreno vidno polje. To je slučaj za Dirka Broihausena i njegovu firmu GoalControl, čiji sistem GoalControl 4D tako reći pokriva svaki santimetar gola. Preciznost sistema je 5 mm, delom i bolje. Mislim da preciznija gol linija koju možemo da merimo ne postoji. 7 specijalnih kamera prati loptu i svaka kamera u sekundi pravi 500 fotografija. Ako lopta pređe liniju, sudija odmah dobija signal. Ova tehnologija će se po prvi put ovog leta upotrebiti na svetskom prvenstvu. FIFA se na to odlučila jer želi da predupredi greške, poput one na prvenstvu u Južnoafričkoj republici. U susretu Engleska-Nemačka lopta je bila iza linije, ali sudija nije priznao gol. Nemačka firma GoalControl će u Brazilu opremiti 12 stadiona. Njena tehnologija pobedila je konkurenciju, kao što su magnetna polja u golu ili čip u lopti. Možemo pratiti igru bilo koje vrste, sve dok se igra loptom. Sistem je stabilan, što znači da se trava na stadionu može nesmetano održavati. Rad kamera neće biti narušen. Uz to, velika prednost je to što je održavanje sistema veoma jednostavno. GoalControl je na stadionu Tivoli u Aachenu postavio svoj sistem za potrebe testiranja. Sistem košta 200.000 evra i sastoji se od 14 specijalnih kamera i centralnog računara. Sistem postavljen u Aachenu nadgleda Broihausen, a ostalih 20 njegovih radnika je u Brazilu, gde uveliko instaliraju slične sisteme. Svetsko prvenstvo je samo usputna stanica. Broihausen se nada da će i Bundesliga uskoro uvesti ovu tehnologiju, što bi za GoalControl bio veliki poslovni poduhvat. To je domaća liga. Kao nemačka firma, veoma bi se radovali ako bi sa Bundesligom postigli takav dogovor. Dakle, da opremimo stadione prve i druge nemačke lige. Bila bi to velika šansa. I u Hoffenheimu bi se tome verovatno radovali. Već u sledećem susretu, nakon Leverkusena, sudijska greška je fudbalski klub koštala 2 boda. Gol Gevina Folanda nije bio priznat, iako je lopta prešla liniju.